Jeste li jedan od njih? Jeste li svjesni svog problema? Ili bježite od njega? Ništa nije zauvijek, pa ni kilogrami. Ali ništa se ne rješava samo od sebe. Zato ste vi tu i zato smo mi tu. Put je dug, nije uopće lagan. Ali cilj je spektakularan. Izbori se za novi život. Napravi to za sebe. Pobjeda! To je to! U novu sezonu šoa Život na vagi prijavite se na rtl.hr/prijave.